Općina Viškovo ima najviše registriranih poduzetnika u Republici Hrvatskoj. Shodno tome, u sklopu manifestacije Matejna održan je drugi poduzetnički dan sa naglaskom na vizualno brendiranje i marketinške mogućnosti. Manifestaciju su podržali brojni pokrovitelji, među kojima valja istaknuti Ministarstvo obrtništva, Primorsko-goransku županiju, Hrvatsku gospodarsku komoru i Hrvatsku banku za obnovu i razvoj. Mogu reći da je ove godine posjećenost bolja nego što je bila lani, ali ono što želimo je zapravo od ovog događaja napraviti jedan nacionalni događaj koji neće samo prepoznati granice područja općine Viškovo, nego nastojat ćemo privući i širu publiku, zato što će nam tendencija biti da predstavljamo upravo novitete i novosti koje će biti interesantne svima. Općina Viškovo predstavila je paket od 9 mjera za pomoć i poticanje poduzetnika te smanjenje nezaposlenosti. Načelnica Sanja Udović i predstavnici banaka potpisali su ugovore za kreditne aranžmane koji će poduzetnici na području Viškova moći koristiti ovisno o svojim potrebama. Naime, želimo pokazati da jedinice lokalne samouprave mogu utjecati na razvoj poduzetništva. Jer ako razvoj poduzetništva temeljimo samo na odvažnosti poduzetnika, a ne i na jačanju poduzetničke infrastrukture, onda je teško očekivati da će poduzetnici u kraćem vremenu ostvariti veći uspjeh. Da bi poduzetnicima bilo dobro, lokalna uprava mora razvijati dobru poduzetničku klimu, ozračje i biti logistika, a općina Viškovo je svojim prostornim planom bila dosta liberalna i zato su se ovdje desili novi obrti i nove tvrtke koje su danas postale respektabilne. Sve ono što se događa u zapadnoj Europi uspjeli smo približiti našim poduzetnicima i ja sam apsolutno siguran da će takve mjere biti prepoznate i najbolje iskorištene upravo u dijelovima Lijepe naše koji su najpoduzetniji. Jedan od tih je svakako općina Viškovo. Siguran sam da će sve te mjere pasti na plodno tlo i da ćemo sljedeće godine imati još jači poduzetnički dan, još više planova, još više ideja, možda još više bankara koji će htjeti investirati ovdje u okruženju, a u svakom slučaju više poduzetnika. Poduzetnički dan i ove godine u potpunosti je ispunio svoj cilj, a to je povezivanje poduzetnika te im omogućiti priliku za usavršavanje i razvoj novih ideja. Vidimo se i iduće godine na novom danu poduzetnika.